Evo, završena je ova vrata. Vidite da to ne da sija, nego sija i blješti. Korišten je alat, stege, brusilica, bušilica, čekić, ovo za sjesti, kutija jedna, i da ne kapnem, stavio sam ove daske. A dobro, to će onako sve prašino pojesti. Uglavnom izgleda like new. Sjećate malo prije kako je to izgledalo. Ne znam, sa svih strana sam i sve ove klinove, znači svaki klin. Samo i najvažnije šarnire i ta vrata, jer propale su, ne? Čuli ste sami na prethodnom videu kako to škriplje, maknut ćemo sad dasku. Još kaplje. Izgleda puno bolje, izgleda zapravo odlično, ne? Potpuna korozija i bunker meni je to sa VD 505, VD 505 sredio. A tvrđava se gotovo raspada samo od sebe. Gledajte, sve se raspada. Ovaj komad, zato što se to željezo širi i ovo je palo tu. Raspad sistema tvrđava. Ne ova, nego sve tvrđave nam se raspadaju. Šta smo nesposobni, Ok, to bi bilo to. Sad ću hvatiti još ova vrata, već sam počeo. Sve je to korodiralo. I sad će i vrata s jedne i s druge strane i štok sa VD 505 biti riješeno. Ovo sam riješio, imam dlokota za to. To sam lijepo pobrusio. Lijepo sam zaobljio, vidite, ovako ide. Tako, lijepo zaobljio, se niko ne može udariti, baš sam fino napravio svaki komad. Kad sam majstor, šta da vam kažem, udenikovac. Sad ćemo i to riješiti. A ovo ćemo, sa krećem ćemo skinuti grafite, ne znam te dojke, te kurac, penis, kurac, palac. Znači u kazamatu smo 11. Ova vrata su like new, sa VD 505. Sad će doći ova su gotova. I sad mogu ići na zaključavanje sa najskupljim mogućim lokotom. Thank you for watching, just a John Volan. Sve je propalo, plafoni, zidovi. Ali dobro, to takve su onda tvrđave. Hvala na gledanju, bio vaš John Volan. Yeah.